Ja ću sada voziti nekoliko puta bicikla i vi ste možda bili moj prvi video ovdje kad sam bio, pa opet ću, ali sad ću nekoliko minuta. Please, molim te dajte mi like, viewove, kao god, samo molim te nam udati dislike. Molim te nam udati dislike. Još jednu ću rundu. Evo se, moram sam